Ćao ljudi, dobrodošli u dio 6. Sad kad smo završili gornji krst, križ plus, treba da završimo ove četiri ivice da budu na svom mjestu, da bi nastavili dalje slagati. Kao što vidimo, ove dvije nisu složene, ove dvije jesu. Znači, kad dobijete gornji oblik žute, okrećete kotak da vidite koje dvije su na svom mjestu. Znači, postoje dva moguća slučaja, da su dvije koje su na svom mjestu jedna do druge ovako, a da dvije nisu. I drugi je slučaj je da su dvije na svom mjestu, kao na primjer ova narandžasta tu i ova crvena, da su na svom mjestu, a ove dvije nisu. Kad imamo ovaj slučaj da su dvije jedna do druge, a ove dvije nisu složene, stavljamo jednu koja je složena na desnu stranu, a drugu nasuprot sebe. Znači, ove dvije su složene, ove dvije nisu. I radimo algoritam desna, gornja, desna obrnuto, gornja, desna, gornja, gornja, desna obrnuto. I kao što vidimo, ako uradimo još jedan ekstra pokret što je gornja, vidit ćemo da su sve na svom mjestu. Prilično jednostavno. Drugi slučaj ćemo pokazati sada. Drugi slučaj je ovaj. Kad imamo dvije ivice koja su jedna naspro druge i riješene su, kao što vidite ovdje, a dvije nisu. Ove dvije treba da se zamijenu. Znači, sada stavljate kocku u ovaj položaj. Jedna riješena je prema vama, a druga je nasprot vas. Znači, nebitno kako, ili ta ili ova. Uglavnom, onda su dvije neriješene sa lijeve i sa desne strane. I radite isti algoritam. Desna, gornja, desna, obrnuto, gornja, desna, gornja, gornja, desna, obrnuto. Sad kad ste to uradili, morate dobiti onaj prvi slučaj, to jeste da su dvije jedna do druge riješene, a dvije nisu. Sad ponovo idete prvi slučaj, držite jednu složenu na desnoj strani, a drugu nasuprot vas, a dvije nesložene su ovdje i radite ponovo isti taj algoritam. Desna, gornja, desna, obrnuto, gornja, desna, gornja, gornja, desna, obrnuto. I kao što vidite, kao što sam rekao u prvom slučaju, samo uradite još jednu gornju da izjednačite te ivice i sve što vam ostaje su ove četiri kockice od neriješene Rubikove kocke.